posljednjih dana u javnom prostoru izlazi kako unosimo puno zabrana, kažnjavanja i tako dalje i tako dalje. Mislim da je važno reći koji je zapravo cilj ovog videa. Razgovarajući sa stanovnicima povijesne jezgre, ali razgovarajući sa posjetiteljima, sa brojnim turističkim djelatnicima, došli smo do jednog zaključka. Naime, mi do sada nismo bili pronašli način kako direktno komunicirati sa gostima koji dolaze u grad, što zapravo mi od njih očekujemo. Imamo projekt koji se zove Respect the City, poštujmo grad. S jedne strane očekujemo naravno da mi poštujemo grad, s druge strane očekujemo to i od gostiju. Ali nismo do sad pronašli način komunikacije kako im reći točno što to mi očekujemo od njih kad oni dođu u naš grad. Koja su naša očekivanja? I to je funkcija ovog animiranog filma. Dakle, iskomunicirati što su očekivanja grada Dubrovnika, stanovnika povijesne jezgre od naših gostiju. Tako je prije par dana izašlo u jednom mediju da ćemo mi zapravo kažnjavati goste koji kufere vuku po Stradunu. Nije nam namjera, naravno, to raditi. Namjera nam je reći im da je to problem, posebno u ranim jutarnjim satima. Kuferi proizvode buku i kad mi educiramo ljude, kad im pokažemo što mi očekujemo od njih, onda će sigurno intenzitet toga biti manji. Hoćemo li uvijek biti uspješni? Vjerovatno ne, ali sigurno da ćemo korak po korak doći do onoga što želimo. Vidjeli ste i ovdje u ovom videu i brojne one probleme koje smo imali godinama, imamo ih i dalje, a to je pitanje nedoličnog odijevanja, konzumacije hrane na spomenicima kulture i slično. Dakle, to je nešto što ne možemo dopuštati i što ćemo naravno u skladu sa našim mogućnostima komunalnog redarstva uvijek kažnjavati, upozoravati i slično. Ali je cilj cijele ove kampanje edukacija. Dakle, reći ljudima kad dolaze u grad što je to što mi od njih očekujemo. Dakle, naš cilj nije nikoga kazniti, nego educirati. Ovaj film će biti prikazan dakle, od 15. svibnja na letovima Croatia Airlines koji dolaze u naš grad. Zračna luka Dubrovnik i lučka uprava također će prikazivati ovaj film u skladu sa našim memorandumom o suradnji s Kliom. Sve kruz kompanije koje dolaze u grad Dubrovnik već su započele prikazivati navedeni film, gdje zapravo vjerujemo da ćemo putem tog komunikacijskog kanala doći do najvećeg broja gostiju. Ono što želimo je da se navedeni film prikazuje i u hotelskim kućama, dakle prilikom dolaska u sobu znamo da ima onaj jedan nulti program putem kojega je moguće komunicirati. Tu želimo zapravo da se to reproducira i razgovarat ćemo još dodatno sa privatnim iznajmljivačima o mogućnosti prikazivanja ovog animiranog filma i u apartmanima. Vjerujem da ćemo na taj način postići maksimalnu vidljivost ovog animiranog filma koje, kako je to prethodno rečeno, nije potrebno prevoditi. Svakome je itekako razumljiv, nije predug, dovoljno da iskomunicira sve ono što je potrebno i sam po sebi privlači pažnju. Zato što je jedna druga vrsta komunikacije, ide kao animirani film i onako je interesantan. I vjerujemo zapravo da je to taj alat putem kojeg možemo i u budućnosti komunicirati i neke druge stvari. Ovdje smo naveli neke od prioriteta onoga što zapravo svima godinama već smeta, ali nikad do kraja nismo iskomunicirali direktno sa posjetiteljima koja su naša očekivanja. Evo, ukratko toliko o ovom animiranom filmu. Vjerujem da će se povesti široka rasprava kao i kod svake teme, što je dobro. Ovo je dakle u sklopu projekta Respect the City nastavak
na uvođenje priče o održivosti, o gradu koji itekako postoji glavnu gospodarsku granu turizam, ali o gradu koji želi postići punu održivost turizma, ono što je ključno za našu budućnost i budućnost naše glavne gospodarske grane. Ono što moram istaknuti, dakle, mi smo imali koliko prije ovog animiranih filmova? Još jedan. Evo, zamjenica kaže jedan. I koliko je meni poznato, taj animirani film je dobio nagrade od stručnih, svjetskih stručnjaka po pitanju marketinga, reklame, komunikacije i tako dalje. Dakle, postoje komunikacijski alati. Ovo je jedan od njih koji je na jedan poseban drugačiji način komunicira naša očekivanja, odnosno očekivanja zajednice od posjetitelja. Dakle, tako bi se trebali ponašati mi i drugi, a mi smo svjesni da se tako ne ponaša jedan dio nas, a isto tako i jedan dio posjetitelja. Pa ako možemo promijeniti u par postotaka, par promila ponašanje, komunikacijom, pristojnošću, a mi smo uvijek bili grad pristojnih ljudi, ja vjerujem da je ovo dobar put. Evo. U prvoj godini dana ćemo vidjeti koji su efekti, dakle, do kojeg broja ljudi smo došli, tako da postoje naravno stručne službe koje će utvrditi to koliko, kako i na koji način smo postigli uspješnost i o tome ćemo vas naravno izvijestiti. Sigurno ćemo imati i ričeve, odnosno dosege, mislim